Poštovani slušatelji, hvaljen Isus i Marija. U poslijepodnevnim satima ove nedjelje na valovima Radija Marije poslušajte još jedno izdanje emisije pod nazivom Put uzbrdo, koju uređuje i vodi Zrinka Milanović. Danas je svetkovina pedesetnice, duhovi. Neobično je da o Duhu Svetome najmanje znamo, a da se ipak zovemo vjernici i da činimo crkvu. No, onako po našu ljudsku, lako nas je opravdati. Bog, Isus, došao je u ljudskom tijelu, imamo i vjerujemo iskustvu ljudi koji su ga vidjeli i s njim živjeli. Bog, Otac, pa i njega nam je možda lakše predstaviti, jer Isus je rekao, tko je vidio mene, vidio je i Oca. Ali Bog, Duh Sveti, tko je On? Zapravo, do tuda ide naše nepoimanje da se više pitamo što je, nego li tko je On. Jer, ma koliko se borili protiv hereza i malovjerja, nekako nam je prikladnije misliti o Duhu Svetome kao o nekoj mističnoj sili, imanaciji ili volji, božanskoj energiji ili nešto slično svemu tome, o nekoj neosobnoj duhovnoj pojavi, možda emocionalnoj, koja istječe ili proizlazi kao neko sporedno popratno djelovanje iz ovih dvaju božanskih osoba, s kojima kao ipak nekako lakše izlazimo na kraju shvaćanju. To je stvarno samo još jedan znak da je naš doseg mišljenja stvarno kratkog i uskog sadržaja. Nije nikome baš nešto drastično drugačije. U vjeri u trojedinog Boga temeljna je vjera. A vjera je uvijek računa i prihvaća ljudske granice i pouzdaje se u istine koje nam je Isus objavio, koje su iskazane u Svetom pismu, koje unutrini prepoznajemo i prihvaćamo da su takve istinite, a da ih ipak niti misaono, niti verbalno nismo u stanju obuhvatiti. I tako treba biti, jer Bog je u pitanju, neizrecivo veće i silnije biće od čovjeka, koji se ne može obujmiti ljudskim dosezima, ni moćima, ni sposobnostima. Naše silno nastojanje da Boga svedemo na nama shvatljive okvire, da ga razumijemo, da ga ispričamo je toliko uzaludno. Jer to bi značilo da smo mu dorasli, da smo možda i nadrasli ga ili makar u istom rangu s njime. I Boga bismo učinili ne Bogom, a još i sebe bismo rado proglasili božanstvom kad sve to možemo. No, unatoč svemu tome, ljudski duh teži poznavanju i treba tako. Treba i Boga i htjeti upoznati. I dano nam je da to i možemo, koliko možemo. Jer poznavanje Boga znači uvećavanje naše ljubavi prema njemu. Ali zato nam je dana i sadašnjost, i budućnost, i cijela vječnost. To vam je slično kao kad upoznate neku osobu koju zavolite, i sjetite se, kad smo se zaljubljivali, kako su nam bile i kako nam jesu važne informacije i podaci o tom voljenom. Kako smo nastojali saznati što više o njemu ili njoj. I kako nam je svaki novi podatak bio razlog veće zaljubljenosti, uglavnom. Tako je to i kad se susretne Bog. Ali kao što o čovjeku teško ili nikako ne možemo reći znam te, to više vrijedi i za Boga, jer misteriji su u pitanju. Sav govor i sva nastojanja, sva naša silna volja i bistrina istine koju u duhu raspoznajemo, kad bismo nekome htjeli posvjedočiti, ostaje tek nešto, tek mucanje, slama, kako je kazao sveti Toma Akvinski. Koliko je bilo slučajeva kad sam i sama pokušavala nekome nešto govoriti o Bogu kroz osobno iskustvo i koliko god se trudila navoditi i teologiju i retke svetog pisma i tuđe riječi i dijelove teksta i svoje vlastito kušanje, često bi se događalo da bih na koncu zapravo proplakala.
jer kako sve to mnoštvo sadržaja pretočiti u makar približnoj snazi i značaju? Pa kad nisam mogla, a nutrina je htjela, onda se to nesuglasje pretakalo u suze i govor bi jednostavno prestajao. Zato je objašnjavanje i današnje svetkovine više ostaje na kušanju i uviđanju nego na tumačenju i razumijevanju. Sviđa mi se tumačenje jednog teologa koji je Duha Svetoga nazvao mi osobom. Osobom koja uosobnjuje ljubav oca i sina. I lijepo je to onako posve jednostavno objasnio. Kad se muškarac i žena uzmu iz ljubavi, kad žive taj odnos ljubavi, onda oni nastaju i nastupaju u mi formi i sadržaju. Njihovo očitovanje i sebi i svijetu nije više u obliku ja. Naprimjer, ja mislim, ja ću učiniti, ja hoću. Nego mi mislimo, mi činimo, mi hoćemo. Ta uzajamna ljubav stvarno postaje takva istina da ona korjenito mijenja, preobražava pojedinačno svakog člana tog odnosa. I njih dvoje svatko za sebe postaje novo stvorenje i oni zajedno postaju po ljubavi novo biće, mi biće. Bog Duh Sveti je osoba Božjeg zajedništva, sjedinjenosti, Božje ljubavi, Božji život. No kako rekoh, o Bogu najviše saznajemo po učincima. I tko bi se usudio reći da je pronikao sadržaj Božjeg unutarnjeg života, da je otvorio vrata tajni Božje biti, da je ušao u misteriji beskraj Božje opstojnosti. Možda ponešto, poneki mistik, svetac, možda stvarno ponekom čovjeku to i jest dano, poznavati Boga iz druge perspektive. Nije to toliko do Boga koliko bi se sakrivao ili činio nedostupnim čovjeku. To je do nas, jer mi baš i nismo toliko jako zainteresirani upuštati se u te tijekove misli i poznavanja. Mada nam Duh Sveti otkriva sve tajne istine. Ali mi se radije gombamo s vlastitim tajnama i mučimo s našim ljudskim istinama i lažima. Da se do Boga ne stiže, a šteta. I kad sam pred neki dan započela s pripremom emisije razmišljajući o ovoj svetkovini, pomalo je opterećena pa kako ću ja to, kako o Duhu Svetom govoriti, jer i sama mučim sličnu muku, stvari su se rasplele baš onako na način kako su i trebale biti raspletene. Sve je postajalo djetinje jednostavno i jasno. E to su razine koje su mi najdraže i do kojih najlakše stižem. Mogu što mogu i ne mogu, a niti ne moram sve. Želiš u sebe i da dođem, pitam se što ću dati. Ti si savršen, zašto si me tražio, zašto ne odustaneš, nećeš stati. Dođem, pitam se što ću dati. Ti si savršen, zašto si me tražio, zašto ne odustaneš, me
nećeš stati. Tebe svati, Aba Oče, i bez straha i bez srama, Aba Oče, Aba Oče, moje srce želi znati tebe svati, Aba Oče, i bez straha i bez srama, Aba Oče, Aba Oče, moje srce želi znati tebe svati, Aba Oče, i bez straha. Vladar na nebesima, uzvišen kraj, želiš kraljevstvo, da ti malim ljudima moliš me da postane djete ponizno. Vladar na Vidite, ovog tjedna, a ima takvih tjedana ili možda samo dana, kad se čini da nosite muku cijelog svijeta, kad čovjeka pogodi zlo, križ drugih, kad sami uopće niti ne pomislite kako je vama u životu, kad postane nekako očitije da zlo i zli stvarno fizički postoji, udara i napada, kad su učinci zla tako bjelodani i kad vas boli do iznemoglosti tuđa nevolja. Mislim da su to zapravo milosni trenuci koje nam Gospodin daje da nas na neki još nježniji, ali učinkovitiji način uputi na sebe, da mi narastemo u svojoj ljudskosti, da nam srce malo proširi, da nas jasnije osvijesti tko je čovjek i još bolje tko bi mogao i trebao biti. Da nam na koncu pojasni kako zlo nije neki sudbinski fenomen, niti slučajnost nekih događaja koji tek tako nasumce pogode nekog, a drugog poštede. Jednostavno, sve su to situacije koje nas mogu osvijestiti kolika je presudnost duhovne stvarnosti za čovjeka i svijeta i nužno koliko nam je Duh Sveti potreban i kako je silan i moćan. Ponekad se i sama začudim kako to da me s vremena na vrijeme pogode tuđe nevolje. Više i bolnije nego inače. Niti sam prvi put u doticaju sa zlom, niti je ovo tjedno nešto što nikad nitko nije čuo ili doživio. Niti sam u nekoj izuzetnoj situaciji da samo ponekad saznam za ljudske opačine i zlodjela. Dapače, posve suprotno, to je moja radna i dijelom životna svakodnevnica. Očekivati bi bilo da je narastao prag podnošljivosti, pa i jest.
ali ipak eto ponekad kao da se prelije čaša i kao da se možda i neke moje osjetljivosti pokrenu, pa me tko zna zbog čega sve drugi dirnu, ganu, sve do sloma. I ukratko da vas ne bih gnjavila pričama i okolnostima, ovog tjedna susrela sam se sa životom nekolicine ljudi koji su me posve oborili. Zlo u njihovoj prošlosti je takvo i toliko da mi je teško pri svakom ponovnom prisjećanju. Radi se o teškim zlodjelima, o monstruoznosti ljudskih postupaka koji su ti ljudi proživjeli u najranijim danima života, a neki još i danas podnose isto ili slično. I uvijek, ali baš uvijek, kad do mene dopru ti ljudi, potvrdi se kako iza tih neposredno proživljenih i počinjenih zala stoji zapravo povijest, čitavo obiteljsko stablo, čitava genealogija zla i djelovanja zloga, koje po zakonu svoje bitnosti udara tamo gdje je čovjek slab, gdje je dapače najslabiji i gdje može u svakom sljedećem naraštaju uzrokovati još veći učinak boli, štete, patnje, gdje više i jače želi dotući čovjeka. Nije to neko moje ekskluzivno otkriće. O tome su mnogi govorili, bavili se deformacijama i patologijom ljudskih postupaka kroz generacije. Ali kad se svaki put ponovi sama i kad ponovo osvjedočim se kroz konkretnosti i žive stvarnosti takvog djelovanja, uvijek se ponovo zapanjim. Poneki se znaju začuditi toj mojoj zapanjenosti, jer onima koji se time bave su takve stvari kao aksiomi, istine koje su toliko istinite da ih niti ne treba dokazivati. No eto, mada se i ja njime bavim, ipak kao neka duhovna sobarica uvijek ostanem osupnuta. Nepodnošljivo mi je, sva moja nutrina odbija i protivi se tome, ma koliko sve postalo toliko uobičajeno da je gotovo sve preraslo u normalnost. No nije normalno. Nije jednostavno prihvatljivo. To nije čovjeku srodno. Zlo je zlo, makar se tisućljećima čovjeku pokušavala nakalemiti laž za istinu. To nije čovjek, to nije ljudsko i nije normalno. Pa kad i pored svega što već godinama čujem, čitam i slušam, naiđem na neke sante zla čiji vrhovi strše više nego većina drugih, onda me stvarno razrežu i razbiju i ne mogu se nositi s tim. Slušajući i uviđajući što su ti ljudi trebali pretrpjeti, koje boli su morali podnijeti, koja poniženja, koja sakačenja i ranjavanja srca, koje rane su im sve zadane u svakom smislu, koje trganje njihovih bića, nutrine i tijela, koje posljedice i danas žive, bila sam pokošena. Savila sam se, nije bilo u meni ni jedne posude u kojoj sam mogla sve to zadržati. Nisam mogla sve to nositi. Ni jedna riječ koju sam mogla izgovoriti, ni jedna utjeha koju bih mogla pružiti i ni jedno rješenje koje sam nudila, sve je bilo ništa. Bog, samo Bog. Samo je Bog dorastao za ta srca, za te živote. Samo je on kadar učiniti čudo opstanka i nastavka života. Samo je on u stanju dati novo stvaranje tim ljudima. I tako je učinio. Jednoj mladoj ženi koja je dio ove priče stvorio je novo nebo i novu zemlju. Dahnuo novi duh i dao novi život. Ta žena hoda i živi kao svjetionik Božje slave. Ta žena živi sa nezaliječenim, ne sastavljenim srcem. Ne obnovljenim duhom. Ne, sve je u njoj novo. Drugi pak, koji je dio ove druge strane priče, je pak živa krvareća rana koji samo prima i nastavlja život s novim udarcima, novim poniženjima, novim zlima, novim nepravdama, novim razderotinama srca. Njegova bol je toliko vapijuća, njegov život je urlik nebu i zemlji. Spas, spas. I dok tako ova gotovo da leprša iznad zemlje i kao da ne hoda po njoj, ovaj drugi više niti ne jauče. Oborili su me oboje. Sreća je moja da u blizini svog radnog mjesta imam dvije crkve. Nije bila situacija kako bih razmišljala gdje mi je zgodnije, gdje mi je bolje. I nije bilo druge opcije kako bih podnijela taj dan i zapravo cijeli tjedan. Nego doći Bogu.
kleknuti i zašutiti pred njim, jer kako sve iznutrine pretočiti u riječi i što reći i što moliti? Ništa nisam ni znala, ni mogla. Došla sam mu kao raspuknuta posuda iz koje se sve rasipalo i cijedilo. Pa poput djeteta koje roditelju samo pokaže svoje ogrebeno koljeno, svoju ranu, tako sam i ja. On sve zna, što jest i što treba, i što je dobro i najbolje. On razumije taj govor tišine. On shvaća tu slomljenost srca. On zna što bi htjela i bolje od onoga što bi ga molila. I samo sam se prolila. I nije to bilo samo psihološko otpuštanje nakupljene i primljene muke i boli. Bilo je to poput prelijevanja. Iz moje razbijene posude u njegovo srce, ali iz njegovog ranjenog srca u moje. I nisu se događala nikakva mistična iskustva, nije bilo eksplozija i vatrometa duha. Nije bilo uzdignuća ili ushićenja, ništa. Samo otjecanje i pritjecanje, samo neko nutarnje kušanje drugog života, smirenog, boljeg. I postajalo je sve u redu, sve je dobro i sve će biti dobro. Jer sve je bilo na svom mjestu, sve je bilo u rukama i u srcu onoga kojemu sve pripada, sve je bilo točno tamo gdje treba biti. I moji ranjeni, i njihove obitelji, i njihova srca, i njihovi životi, i njihova prošlost, sadašnjost i budućnost. I ja sam bila na pravom mjestu i sve je bilo dobro. Thank you.
I možete se pitati kakve veze sve ovo ima sa Duhom Svetim. Ima, jer ovako ja to razumijem. Niti moja ganutost nije takva da bi ju mogla pripisati samo nekoj svojoj emotivnosti ili uobičajenoj ljudskoj empatiji. Bol, muku, tugu tuđeg života čovjek može bolje vidjeti, ali i kušati onda kad je u njemu Duh Sveti, koji u nama uzdiše ne samo za nas osobno, nego jer je on ljubav, Duh uzdiše u nama uvijek gdje je ljubav ranjena i gdje je čovjek treba. Životi ovih ljudi jesu ili nisu obnovljeni, samo po jedno. Jesu li ili nisu prihvatili ljubav Duha Svetoga? Jesu li ga pustili u svoj život ili ne? Ne govorimo o odgovornosti, njihovoj osobnoj. Možda će nas se više pitati za propuste naše propuste, nego za naše stvarne grijehe. Ne znam, u svakom patniku koji je ostao raspet na križu svog života, više sam bila ranjena, jer me pogađala svijest ne samo što su mu učinili i ne samo što je sebi učinio, nego i ono drugo, gdje su ljudi koji su mu mogli pomoći, koji su ga mogli zagrliti i iščupati iz tog pakla života. A nisu, jer su to propustili, jer je milosrđe pasa koji su Lazaru lizali rane bilo veće od milosrđa ljudi. To me još više zaboljilo. To je još i više bilo pitanje gdje si bila ti i gdje si sada i na koncu čitava ta drama srca i smiraj pred svetohraništem, što li je nego djelo Duha Svetoga, Duha Božjeg života, Duha ljubavi, Duha koji daje istinu vidjeti, koji daje osjetiti, daje sućut, Duha koji rasvjetljuje i koji nas brani pa i od nas samih, Duha utješitelja, Duha koji ne samo da popravlja, nego i sve novo radi. Možda je za ove živote ili neke druge živote bila potrebna ova moja molitva prosipanja. Možda za nekog nešto, možda. Ali nema jače stvarnosti i istine od one spoznaje. Dobro je, sada će sve biti dobro. Mislite da sam se samo tako lako i bezbolno izvukla, oprala ruke i po sistemu, brigo moja pređi na druge, riješila stvar? Nije to tako. Nije kod onih koji se makar usude uključiti u Boga. Jer nikad nema prestanka i izolacije, nikad nema bezbolnosti i onog pilatovskog pranja ruku. Nikad. Jer ljubav ne podnosi nečinjenje, ma koje god sadržaja bilo. A djela ljubavi, Bog ih daje i samo On zna koja su i kako to ide. To je Duh Sveti. Svako dobro, svaka ljubav koja stavlja drugog ispred sebe, svako milosrđe, praštanje, svako liječenje, nastojanje oko mira, pomirenja, svako djelo koje želi biti pravednost, to je dar Duha Svetoga kojeg nam je Bog utisnuo dajući nam svog duha u začetku života. I to je istinski naš život. Život koji nalikuje Božjem i želi to biti potpuno. Pa kako god mi to tumačili, znali ili uviđali. Čovjek može činiti dobro samo po dobrome, samo po Duhu Svetom. Čovjek može pobjeđivati zlo i opet samo po Duhu Svetom, onom istom duhu koji je u Kristu pobjedio svako zlo i grijeh. I možemo mi to, jer ovako kaže današnji evanđelje, to rekavši dahne u njih. Nisu li to one iste riječi koje je Bog izgovorio nad prvim čovjekom? Jahve Bog napravi čovjeka od praha zemaljskog i u nosnice mu udahne dah života. Tako postane čovjek živa duša. Tako Isus dovršava stvaranje, čovjeku daje duha, daje mu novi život, daje mu istu sposobnost ljubavi koju je Otac dao i Sinu. I čovjek može sudjelovati i činiti djela ljubavi po istom obrascu ljubavi, u istoj sjedinjenosti u Bogu. To čini Duh Sveti. Možda tako eto stvari mogu biti nešto jasnije i jednostavnije za ove naše djetinje umove i srca. Kaže otac Augustin Pelanovski.
Gotovo uvijek kad me netko traži da molim za njega, a osjetim da je životna priča te osobe puna boli i trpljenja, da je osoba odbačena i neprihvaćena ili da živi u strahu i boji se sjećanja na sve te bolne okolnosti, savjetujem joj da zabilježi sve te događaje i sjećanja koja su izazvali i mučne osjećaje i najveće trpljenje i usporedi ih s Kristovim patnjama. Savjetujem joj da nađe sličnosti između ta dva životopisa. Najčešće susrećem iznenađeno i šokirano lice. Kako to? Zar moj život može imati nešto zajedničko sa životom Isusa Krista? No ubrzo se čuđenje preobražava i postaje izraz izuzetnog ponosa, priznanja, postaje utjehom. Ti isti događaji koji su bili razlog tuge i potištenosti sada postaju razlog ponosa i dobivaju na vrijednosti. To nije beznačajno otkriće. Biti sličan Sinu Božjem. U tom trenutku otkopani su izvori iz kojih se izljeva Duh Sveti. Kad pjevamo Dođi duše presveti, te riječi skreću našu pozornost u krivom smjeru, kao da Duh Sveti treba doći izvana, izdaleka, iz neke palače slave, iza sedam dolina i planina. Međutim, Duh Sveti je kao izvor i treba naglo provreti u nama, često u suzama koje lijemo kada se kajemo ili kada otkrivamo da su naše rane slične Kristovim ranama. Do izvora Duha Svetoga trebamo doći sami. Otkopati izvor u samima sebi da se izlije u našu nutrinu njegova ljubav. Zbog toga kada dopremo do svih događaja u povijesti našeg života, dospijevamo do samih sebe. A to je prvi korak da primimo Duha Svetoga. Ući u sebe znači izaći ususret Duhu Svetome. Istina naše boli i nemoći doziva, traži, treba, vapije za Bogom. Uđi duboko u prostore svog srca. Zamisli svoju dušu napačenu životom i neuspješnim odnosima, slično Sari. Potraži u srcu ono što stvarno prema sebi osjećaš, prema svojoj duši. Je li uistinu tako zla i puna mana, nesposobna, glupa, naivna, varljiva, grešna, plašljiva, bez srama, nesretna, promjenjiva, umišljena, čudljiva i podmukla? I jedino zašto bi sad bio sposoban jest kazniti se smrću. No ako i jest tako, i možda upravo zbog toga što jest tako, trebao bi prema svojoj duši pokazati više razumijevanja i ljubavi. Jer uistinu se ne može živjeti na taj način. Pogledaj, Isus je našao u Petrovom srcu čak puno grijeha, a ni ostali učenici nisu bili sveci. No ni jednog od njih nije prezreo, a od apostola koji ga se odrekao i zatajio ga, dočekao je u konačnici velike plodove ljubavi. Najdrastičniji izraz mrzovolje prema samom sebi jest mržnja prema svom životu. Onda se događa, ona se događa i svetim ljudima, ali Bog ih liječi i izbavlja iz toga jer su bili svjesni toga i nisu se bojali iznijeti to pred Isusa. Znam da samo ti možeš stišati uve oluje što me hoće odnijeti. I znam da samo ti me možeš smiriti i svojom ljubavlju srce ispuniti. Da ne tražim na krivim mjestima gdje nisi ti, kad dođe tama oda svud. Ti budi svjetlo mome koraku, ti budi svjetlo mome koraku, kad tama nadvije se na moj put. Ti budi svjetlo mome koraku, kad tama nadvije se na moj put.
Znam tvoji putovi, svi su krivu davi, a svijet me ravnom stazom hoće voditi. Pa tada pomislim, neću izdržati, jer breme teško je, zemlji me privlači. Ti me podižeš, srce mi osnažiš, da i u boli za te može kucati. Znam da sam najveći, kada sam pred tobom u istini, pa makar najgrešniji, tvoja me ljubav čini velikim, tvoja me ljubav čini velikim, kada sam pred tobom u istini, pa makar najgrešniji, tvoja me ljubav čini velikim, tvoja me ljubav čini velikim, kada sam pred tobom u istini, pa makar najgrešniji, tvoja me ljubav čini velikim. Padovi koliko boljeli, svi su me samo tebi bliže doveli. I sada osjetim, dobro je čekati, jer me u kušnji učiš više ljubiti. Tebi sam najsličniji, kad volju očevu ja izvršim, pa makar najgrešniji, tvoja me ljubav čini veliki, tvoja me ljubav čini veliki. Tu, u tvom srcu, u tvojim duhovnim provalijama, ima mjesta za žar ljubavi. Na to mjesto mora se uhvatiti, utisnuti pečat Božje ljubavi. Pečat znači tvoje predanje u Božje vlasništvo i pečat koji znači neizbrisivi znak pripadnosti srcu Isusovu, koje nas ljubi. Isus, kako bi nas otkupio od tame i grijeha, platio je visoku cijenu kad se žar njegove muke rasplamsao u plamen trpljenja. Upravo zbog toga mi smo mu dragocjeni i nikakvo more bezdana i provalija neće nas priječiti da budemo s njime u vječnosti. Tvoja duša tebi je sestra, netko najdraži poslije Boga. I bez obzira na to kako tragično do sada bila tvoja životna priča, treba je zavoljeti. Tim više je treba zavoljeti što su mračniji bili doživljaji. Tim više je ljubavi pokloniti što je više bolna i ranjena. Treba obnoviti ljubav prema samom sebi kroz tamu svih sjećanja. Ne može se očekivati da se Duh Sveti ražari kao plamen oprosta koji tinja u tvom srcu, ako sam za sebe nemaš te ljubavi i sam sebe odbacuješ. A to činiš iz dva razloga. Zbog grijeha i zla koje si sam počinio i zbog nepravdi koje su te ponižavale. Ta dva razloga trebaju Božji i osobni oprost. Tko sam sebe mrzi i nema dodira sa svojim osjećajima i sjećanjima, ne može računati da će se u njemu nastaniti Duh Sveti. I ne daj da te to zlo nadvlada, nego nadvladaj zlo dobrim. Često upravo tako mislimo o sebi i bolje da sam mrtav i najbolje bi bilo da se ni rodio nisam. I zašto živim i samo drugima zagorčavam život. Samo me sebi sam težak i za Boga i za druge ja sam onaj koji nije uspio, koji je zao i mrzi sam sebe. Plamen sržbe treba zamijeniti plamenom ljubavi prema sebi. A kako možemo očekivati ljubav Duha Svetoga ako osjećamo prema sebi mržnju, prezir i tugu, imamo nemoguća očekivanja i nismo u stanju oprostiti samima sebi? Ništa ne nosi u sebi toliku snagu koja mijenja kao patnja i ljubav. Samo su one kadre mijenjati nas. Bog je tebe tako silno ljubio, a ti sam sebe da ne voliš.
Nema takvog trpljenja ni muke iz kojih te njegova ljubav ne bi mogla osloboditi. Ta ljubav može iz tvog života pakla učiniti vječno nebo. Kakav onda Bog ima odnos prema tebi? Što osjeća i što čini za druge, no što će učiniti za tebe? Nema sumnje da pored svih tvojih zaslijepljenosti i tvojih opsjednutosti, tebi želi samo ljubav i želi te oduševiti sobom, obdariti te svojim srcem. Pogledaj kako te Bog silno ljubi. Sjeti se, sjeti se. Trebaš ga obožavati i slaviti, zahvaljivati. Prorađi svoj vlastiti himan kojim ćeš Boga slaviti u vrijeme žarke molitve. Neka tvoja molitva bude kao vatra koja će raspaliti do crvenog usijanja crne zakutke tvoje žalosti. Voliš li kad ti neko kaže volim te? A koliko li jače možeš doživjeti ljubav kad ti to kaže sam Bog? Tako kaže svećenik. Ni ljubiti ne možemo bez Božje ljubavi, ni sebe ni druge. On je razlog i vrijednosti koju možemo prepoznati i usvojiti. Bog nam jest jedini motiv zašto bismo sebe zavoljeli, jer nas On ljubi, i to kako. Vjerojatno bi i drugi svećenici potvrdili ove navode, a možda i još toga nadodali. Ja nisam svećenik, ne čujem i ne doživljavam intimnost tuđih nutrina u tolikom obimu niti u istom sadržaju. Iskreno ne mogu ni zamisliti svećeničko proživljavanje ljudskih jada i muka, slabosti i patnji, i posve mi je jasno i tu je na djelu Božje milosrđe. Ne samo onima kojima se po svećeničkim ispovjedima oprašta, nego i samim svećenicima kojima se daje milost i snaga potrebna za taj posao, zapravo za više, za tu službu. To samo ljubav može. Bog nam je sve dao, ispunio je mjeru ljubavi, dovršio je stvaranje čovjeka, učinio sve da ovaj naš svijet učini novim Edenom. A ipak stenjemo i još uvijek očekujemo spas i otkupljenje. Kao da nam nikako ne dopire do srca i kao da u uskršnjem jutru još uvijek prepoznajemo samog vrtlara. Nekako ostajemo slijepi za njegove rane i nekako ne udišemo duha kojeg nam daruje. Branimo se od ljubavi koja je svemoguća. Zato je naša zadaća ne učiniti uzaludnim djelo Božje ljubavi. Naš život bi trebao biti iskustvo i navještaj Božje spasiteljske moći. Ljubavi koja oprašta i prihvaća bez obzira na sve, koja daje istinski život, ljubavi koja nas uključuje u zajedništvo s Bogom, u puni život. Pa kad Isus dođe do nas, neka ni strah, ni izolacija, ni bol, niti muka života nemaju zadnju i definitivnu riječ. Kad nas nađe iza zatvorenih vrata s našim ranama, pogledajmo u njegove i neka naše srce ne bude tvrdo. Jer lako nam se sjetiti kako smo i sami patili zbog tvrdoće tuđih srca. Ako danas čujete njegov glas, ne budite srca tvrda. Možda je baš danas za nas onaj milosni dan u kojem nam Bog želi dahnuti svog duha, dan u kojem će ljubav postati istina našeg života, dan u kojem želi baš meni progovoriti. Jer samo On nas noću može poleći u topao krevet i ispuniti naše srce savršenim mirom. Samo On nas može uistinu utješiti u vrijeme boli i žalosti. Samo je On onaj koji će nas uvjeriti, ova utjeha nije samo privremena, ona je vječna, ti si moj.